onda vi mogla doći, koja su to ti kroskopska znaka koja će drugi staviti ispred sebe. To su ribe, djevice i rakovi. Ribe se smatraju najpomenitijim znakom i znakom koji misli o drugim ljudima, koji u stvari druge potrebe stavljaju ispred svojih potreba i prosto im nije važno za njihove probleme, nekad će više učiniti za druge ljude nego sami za sebe. Nekad možda zbog ovoga ih ljudi mogu shvatiti zdravo za gotovo, zato što nekad ne znaju reći riječ ne i možda znaju da ih povrijede zbog njihove plemenitosti i nježnosti i humanosti. Djevice su perfekcionisti i djevica ima urođen majčinski instinkt i ima osjećaj da pomogne drugima i to se ima rješenje za svaki problem, zbog toga se osjećaju, da kažem, ispunjena. Djevica također će da se prilagodi svima i svemu, da sve bude kako treba i da svi budu sretni i zadovoljni, možda nekad i na svoju štetu, kao i svaki čovjek koji nekad želi da se prilagodi sve, da sebi prilagodi svima da bi svima bilo dobro. Rakovi su one osobe koje će ostati uz vas kad možda svi odu. I rakovi su također ljudi koji dosta brinu svojim bližnjima, naročito u porodici i rodbini. Rakovi prosto imaju osjećaj da imaju misiju da poprave sve što nije kako treba i da to što svima ugodi. I također i njih kao i drugi također mogu da ljudi iskoriste, da iskoriste njihovu dobrotu, njihovu plemenitost. Tako da, dakle, veliki ste sretni ako imate ovakve ljude pored sebe i cijenite ih. I možda za sve vas koji zaista uvijek stavljate tuđe probleme ispod svojih i tuđe potrebe ispod svojih, možda nekad to nije ni dobro, ali ako vam je to u prvi vid sebe ne možete pomoći. Hvala vam.